Pozdrav društvo, dobrodošli još jedan video, moje ime je Maja. U nastavku videa možete pogledati haul. Haul je iz prodavonice koja se zove Reserved i stvar, ima neke stvari iz Hausa, tako da to ću vam pokazati. I bila sam isto tako i u DM-u, znači par stvarčica koje sam kupila, a koje želim evo podijeliti s vama. Ovaj video neće biti predug, bit će onako sasvim normalan. Danas je vrlo burno, hladno je, u pozadini vjerojatno možete čuti klimu i stavila sam danas ovu deblju haljinu, nije Dolce Vita, ali skoro da je. Znači volim da mi je toplo i nekako se super osjećam u toplim stvarima, pogotovo ovako kad je bura. Dosta vremenu, prelazim na haul. Znači prva prodavaonica u kojoj sam bila je Reserved. Volim tu prodavaonicu iz razloga jer su kvalitetni materijali, znači nema polijestera previše, osjećaš se ugodno u toj odjeći i imaju neke popuste, tako da uzela sam barem jedno 10 stvari za isprobat, vratila sam se sa nekoliko, pokazat ću vam jer vrlo sam probirljiva što se tiče odjeće, znači pikiram, gledam, provjeravam. Zanimaju me ti materijali koji su, jer volim da mi je u odjeći ugodno, da se osjećam dobro i dugo vremena sam mislila, znači da u odjeći trebaš biti skučen i bez obzira na to što to dobro izgleda, međutim sad sa 39 godina sam skužila da u odjeći se trebaš osjećati ugodno i automatski ako se osjećaš ugodno, znači imaš samopouzdanje i dobro ti je u njoj. Da ne duljim previše, krećem sa prvim proizvodom, a to su hlače. Znači ja nisam tu previše kupovala, išla sam s mišlju da ću uzeti zimsku jaknu. Na kraju sam kupila nekoliko stvarčica, ali stvarčica koje jako lijepo izgledaju. Prvi proizvod, odnosno odjevni predmet koji sam kupila su ove hlače. Znači one su smeđe boji, materijal je predivan, ugodan. Kad ga obučete, veličina je 42, inače nosim broj 40, ali neki modeli trebate kupiti za veći broj. Tako da sam to učinila sa ovim hlačama. Cijena je 199,90. I znači ovo možete kombinirati uz pulovere, uz majice, uz Dolce Vita. Pikirala sam jednu bijelu Dolce Vitu, međutim nisam našla, ali ostala će mi negdje, ja vjerujem da ću doći do nje. Znači na bijele tenisice, ove hlače vam lijepo definiraju struk, onako baš lijepo stoje, osjećam se ugodno u njima i pokazat ću vam na kraju videa kako to izgleda. Sljedeće hlače koje sam kupila su na sniženju, znači radi se ovako o tamno zelenim hlačama. Uz njih dobijete i ovaj remen, on je nešto tanji, međutim jako lijepo izgleda. Cijena je 119,90, inače cijena ovih hlača prije bila 179,90 i na 33% popusta je za, da, pardon, veličina je kao što sam rekla 40 i sličan je kroj kao i ove prije koje sam vam pokazala, jako lijepo izgledaju, ima ovako od iza ova dva džepa koja su zašivena, znači samo im je funkcija da se pretvaraju da su džepovi. Tako da to je to. I zadnja stvar koju sam kupila u toj prodavonici je haljina. Znači obožavam njihove dugačke haljine. Ovo je isto tako jedna od njih, jedna od ovih tipova haljina. Znači nisam je kupila u Reservedu. Međutim, volim dugačke haljine i mislim da svakom tipu tijela lijepo pristaju jer onako vam lijepo oblikuju tijelo i ugodne su i tako osjećam se kao da sam u trenerci. Evo, takav je osjećaj imati ovu haljinu. Znači, boja je, ja bih rekla da je boja šljive, tamno ljubičasta, u veličini L, cijena je 199,90 kuna.
I inače moja veličina M, međutim kao što sam rekla, neke proizvode volim kupiti u broj veće, za broj veće. I boja je stvarno must have. I vidjela sam da možete sfurat. Zadnje vrijeme su mi zanimljive odmjene kombinacije koje se mogu kombinirati uz bijele tenisice. Obožavam ih, ugodne su i ovo isto tako možete obući na te bijele tenisice. Znači, one su stvarno super, ko je to izmislio, svaka mu čast. I s vremenom sam primijetila da volim da mi odjeća ugodna, da se osjećam super u njoj. Tako da što se tiče Reserve, da evo od stvari 10-15 koje sam uzela isprobati, znači ja sam se vratila s njih 3, znači vrlo sam probirljiva što se tiče odjeće. E sad, četvrta stvar koju ću vam pokazati, radi se o prodavaonici House. I tamo su isto tako neka sniženja, gledala sam njihove zimske jakne, lijepe su, međutim čekam da dođu nešto deblje, baš prave zimske. Tako da, kod njih sam kupila ove tajice, znači u veličini L. Cijena im je bila prije 99, sad je 59, znači 40% popusta. I materijal vam je ovaj rebrasti. Imam slične tajice koje sam kupila u H&M-u, da. Jako su ugodne za kožu, znači stavite... Gornji dio može biti neka dukserica ili duža majica i tenisice i to je to, a super izgleda i bitan je osjećaj te odjeće. Znači, to je to što se tiče odjevnih predmeta. Sad ću vam pokazati stvarčice koje sam kupila u DM-u. Nema ih puno, ali evo da podijelim s vama. Znači, kupila sam, kako je sada, dolazi vrijeme za čaj. Ja vam obožavam čajeve i pronašla sam u DM-u ovaj čaj koji se zove Calm and Relax, znači umirujući čaj. Ono što, da vidim što se sve nalazi, ako ima, aha, ima ovdje ispod, piše bio biljni čaj, znači sastojci cimet, obožavam cimet, listovi naranđe, rojbos, sladić, honeybush, 8% kamilica, matičnjak, jabukova, menta, nisam ni znala da to postoji, paprena metvica, limunska trava, hmelj i listovi slatke kupine. Evo, znači to vam je sve u ovom čaju. Veselim se isprobat ga. Sljedeća stvar koju sam kupila, a volim imat kraj noćnog ormarića, jesu ove maramice. Ne znam da li ih možete vidjeti kako ovaj zoom radi. Kad je dobro. Znači, radi se o maramicama za skidanje šminke sa mliječnim proteinima za sve tipove kože, znači dobijete 40 komada. I ove vlažne maramice imam u ladici kraj noćnog ormarića, znači kad mi se ne da skida šminka, samo izvadim maramice i obrišem se lice, ubacim to u smeće i to je to. Sljedeća stvar, Caladont, radi se o, znači Caladont, Whitening, Beauty Smile, već sam koristila njihove paste i meni su one super. Ovo je znači pasta za izbjeljivanje zuba. Onda sam kupila isto tako ovu Pludentu, fora su me ove bio paste. Ova je sa narančom, koliko vidim, anti-plak. Da ovako pokažem. Znači to. Onda još jedna stvarčica, Baleini dezodoransi su mi odlični, ovaj je sensitive, znači 0% aluminija, što je odlično. Piše da je djeluje nakon 24 sata, prikladan za uporabu nakon brijanja, bez aluminijskih soli i alkohola, znači neće vas peckat. I može se samo prikladno za osjetljivu kožu, dermatološki ispitano, znači Balea Sensitive Dezodorans.
Što sam još kupila? Znači, kupila sam ove četkice za zube, 1 plus 1 od Colgate-a, medium. I kako svi znate da imam mačku, ja moram svoje micke kupiti hranu, tako da sam joj kupila ovu hranu od Dane, znači njihova marka DM, i primijetila sam da ovo najviše voli. I tu su ovi štapići barbecue. I što se tiče ovog hola, to je to. Znači, neću pretjerivati, a evo 10 minuta je. Prelazim na try-on. Sad ću vam pokazati kako ta odjeća izgleda, pa ostanite sa mnom i pogledajte u nastavku videa. Došli smo do kraja videa, ako vam se svidio, lajkajte ga, završit ću ovaj video u ovoj lijepoj duži haljini, prekrasna je boja, obožavam ljubičastu boju, kao što možete primijetiti. Vidimo se u idućem videu, ćao!